Prosti. Kada budu planirali izgradnju nove ceste, prvi kamen će smjestiti negdje pokraj Skopja. Izgradit će tako da iz ravnine pored Niša i Banja Luke u hipu dosegne Kutinu i Karlovac. Krivic će se po šumama Kočevja, gore, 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 kad će se naglo krenuti prema jugu. Dok se bude vozač vozio po širokom putu prema rijeci, tada će prvi put ugledati sjaj mora. Odmaralište vrata Jadrana će postaviti da se malo odmore noge i gledaju blistavi plavi obzor koji osljepljuje.
Cesta će biti građena tik uz more. Povremeno će se udaljavati od buke valova. Biti će napravljena tako da nudi najbolje poglede. Juriti će po zaljevima, okretati se, kriviti i savijati. Dok se s desne strane pogled na more ne zaleti u sjeverne stijene otoka. Cestu će izgraditi tako da će vozači iskusiti dušu regije. Gledanje krajolika s nebeskih visina obično je privilegija ptice koja leti iznad duge ceste, a vozač koji se po njemu kotrlja u pokretnom aerodinamičkom objektu biti će neodvojivo od ceste. Neće moći prevazići svoju gravitaciju. Svladat će daleke kilometre, a pred njim će se u daljini pojaviti i svjetlucava fatamorgana ceste, vrelinom grijana, također kobno prizemljena.
Cesta će biti izgrađena tako da neće promašiti niti jedan grad, mjesto ili selo svoje zemlje. Biti će takva da će omogućiti pogled na mjesta o kojima ni ne pomišljate u svojim snovima leteći. Ići će prema jugu, prema središtu Jadrana, tamo gdje sunce najljepše sja i zelene grane najsmirenije udare u zakrivljenu šarenu betonsku fasadu. U središtu Jadrana svaki će posjetitelj imati svoj pogled na more. Visoko na brežuljku iznad obale i ceste gradit će se objekti za odmor, a posjetitelji će s njihovih terasa moći promatrati otoke koje vjetar i jugo tjeraju amo tamo po Jadranu. Otoci koji sa sobom nose i mostove i čamce i ručnike i suncobrane. Ljudi će stajati na terasi, tik uz cestu, odakle je najbolji pogled. Terase će biti postavljene jedna na drugu, sasnjavat će cijeli jedan grad. Kako budu tamnili oblaci, put će voditi sve bliže središtu Jadrana, sve južnije. Posjetitelji će tu provoditi dane zasluženog odmora. Cesta koju će graditi ići će još dalje, do centra Jadrana i šire.